Moj sljedeći gost je bio zadužen za davanje otkaza. On je aktivno sudjelovao u provođenju mobinga. Ivan Hranj. Ivane, dobro večer. Dobrodošli, izvolite. Ivane, vi ste pravnik, specijalist za radno pravo. 4 godine ste radili u jednoj tvrtki. Bili ste pozvani. Zašto? Zašto su vas zaposlili? Koje su vaše vještine trebale upravi? Pa, poslodavcu su trebale vještine nekoga koje i teoretski, a i praktično radio godinama na radnim odnosima, u radnom pravu. Ja sam profesionalno radio kao pravni zastupnik u Savezu sindikata Hrvatske 12 godina. Treba neko ko dobro vlada trgovačkim pravom, privrednim pravom, poreznim pravom. Ja sam pravom sve te, svake vrste. Ja sam sve te kvalifikacije udovoljavao i zato sam bio traženi i primljeni. I što ste morali raditi? Odnosno, što je bilo u opisu vašeg radnog mjesta? Postali ste ekspert za otkaze. Ako vi s jedne strane godinama zastupate radnike, onda s druge strane znate kako ovoga treba dati otkaz i na koje sve načine. Vi ipak vladate određenim znanjem, on ne vlada i onda ga je lako uhvatiti da i dobije otkaz. Naime, krenut ću 2010. godinu. Vrlo kratko kako je počelo i kad ja nisam počeo, ja nisam ovoga uspjevao zadovoljavati poslodavca, zato jer sam sve više pružao otpor. Ali recimo prije samog kraja, kad vam je bilo dosta svega, koji su bili počeci, koje su bile situacije, ne znam, dobili ste ime osobe koje se trebate riješiti ili što ste radili? Pa radilo se, evo, jedan slučaj ću reći, naime, poslodavac je posumljao, jer je bilo dosta anonimnih prijava, da su neki radnici dali prijavu i sad mi on kazao, mislim da su 1, 2, 3, da su ti ovoga koji su pisali anonimku, molim te, pronađi načina da ih se riješimo i da im damo otkaz. Ja sam kazao to, ali veli da ide izvanredni otkaz. Kazao sam po zakonu izvanredni otkaz treba biti teška povreda radne dužnosti i tako dalje. Treba biti svjedoci, očevici i tako dalje. Radnici su izuzetno svi dobro radili. On mi kaže koliko ti treba podataka za otkaz, koliko opomene. Ja kažem pa dobro, 1, 2, 3, zavisi od ovoga težine povrede radne dužnosti. I zapravo je smiješan razlog. Poslodavac je dozvolio radnicima da puše u garderobi. On je pušio snima. I ovoga, nakon 2 dana dođe mi poslodavac i kaže da im opomena, ova trojica su pušila. Pozove radnike, moraju dati izjavu. Kaže, čekajte, ali pa oni su mi dozvolili da ovoga pušim. U garderobi zajedno s poslodavcem, kako sad opomena? Dobro, opomene su išle. Zatim sljedeća je bila, trebalo i dalje pratiti tu trojicu. Jedna kolegica je posjetila ovoga radnika i kaže, gledaj, moje ovoga, sumnje su se obistinile, ovoga, oni surađuju i tako dalje, oni su sigurno dali i anonimnu prijavu. I sad, sjećam se, ta ženska osoba je dobila otkaz zato jer je tablete dijelila od sobe 1 do 20 umjesto od sobe 20 do 1. Banalni razlog. A radnik je dobio otkaz zato jer da je izlazio ovoga pušiti pod radnim vremenom, što zapravo on i nije jer se čuvao. Međutim, tu dolazimo do pojma kako se radnici počnu međusobno istrebljivati, a to je da jedna radnica kazala da izlazio je van i kao za nagradu poslije zaposlena bila njezina kćer. Prokazivali su se. Da, počnu se prokazivati. Jer ali dobro, to je vladalo. Pretpostavljamo onda atmosfera straha i brige za... Pa da, u svakom slučaju straha ovoga. Radnici međusobno se nisu smjeli družiti, razgovarati, posjećivati i tako dalje. Tako da je tu jedan ovoga bossing, mobbing, kako god hoćete, bio svakodnevno prisutan i to jednom uđe. To je postao način ponašanja. Nepovjerenje, ja. Dobro, evo, čuli smo i Ružica je dakle dobila otkaz kad je ostala trudna. Kakav je u vašoj firmi, kakav je bio odnos prema mladim ženama, trudnicama? Pa gledajte, najteže pravniku pada ako ti ne možeš svoju struku raditi prema nekakvim uobičajenim kriterijima, mjerilima i tako dalje, kad se zadire u ljudsku etiku. Evo daću ovoga 2 primjera kako se radilo. Iako mi danas nije jasno zašto poslodavci ne podnašaju da mlade žene ostaju trudne. Jedna žena tek se vratila s porodiljskog dopusta i poslodavac mi kaže treba joj dati otkaz
jer je uopće išla na porodiljski. Ja kažem, ali ne možemo je dati otkaz jer je ponovno trudna. E, veli, to je još gore. Kažem, po zakonu se trudnoj ženi ne može dati. Poslodavac mi kaže, a onda ćemo napraviti ovako. Izmijeni pravilnik o radu i prepolovi plaću. Ugovorima mi nemamo ovoga iznose o plaćama, a ja kažem, ali da li će se to odnositi na sve? Ne. Ja sam taj koji određujem plaću, ti prepolovi plaću, ona će ovoga onda dati sama otkaz jer je minimalac. Znači, prisilili ste. Međutim, radnica je rekla, ja želim raditi i pod uvjetima minimalne plaće, mi posao treba. Drugi slučaj koji mi je izuzetno teško pao, nisam znao da je barem meni prije kazala radnica, ona je htjela ova potpomognuta oplodnja, htjela ostati u drugom stanju. Poslodavac je to doznao i kazao mi je da ona će sigurno izbivati puno zbolovanja, daje otkaz zato jer ovoga želi na te, to treba po par dana sustovati i tako dalje. Ja sam je dao otkaz. Sad uvijek se postavlja pitanje kako ovoga onda možemo uzeti drugog radnika. Drugog radnika uzmete zato vi, a spišite oglas za potpuno 100. radno mjesto i stavite ju tamo gdje je radila ova koja je dobila otkaz. Zašto ste sve to radili? Vidim da ste svjesni da nije trebalo biti tako i pretpostavljam da vam nije bilo lako. Pa gledajte, ja sam u određenim godinama, kad je teško naći posao, to je jedno. Drugo, imam dvoje djece o kojima moram brinuti i uvijek si u onoj dilemi da li dati otkaz ili ne. Drugo, pravnik sam i vi morate razmišljati onaj član 300 kaznenog zakona. Ako doznate za kazneno djelo za koje se progoni po službenoj dužnosti, to morate prijaviti. Tako da je čovjek uvijek živi sa strahom da li će me neko goniti zato jer nisam prijavio, znao sam. Za kaznene radnje. Tako je. Zatim možda će neko kazati da sam potpomagao poslodavca ili sa njim surađivao u tome. Zatim ja sam jedno vrijeme bio i vršila dužnosti rukovodioca kad sam morao potpisivati te isplatne liste i to. I najteže ti pada kad znaš da su radnici radili 50, 60, 70 sati preko vremena mjesečno, a me su liste pripremane i donašane na potpis gdje pišem da je točno su radili onoliko koliko je radno vrijeme u mjesecu. Znači preko vremeni se pod najnormalnije nisu se plaćali. Ne, preko vremenoga nema. A dobro, reći, zašto se onda ipak otišli? Na kraju mi je... Unato svemu i djeci i svemu što... Na kraju sam još trebao napraviti nekoliko ugovora za koje sam držao i danas držim očito da su protuzakoniti. Zatim sam trebao dati izvanredni otkaz jednoj radnici koja nije htjela potpisati 30-40 fiktivnih putnih naloga jer se nije usudila. I poslodavac mi je rekao da mi tako ne možemo raditi, da sam ja kao majka Tereza koja ništa ne može, ako ja ne mogu da će naći druga, da se sporazumno razidemo. Ja sam kazao ili ću samo otići ili ovoga, ali sporazumno ne. I tada sam, nakon određenog razmišljaja, došao od zaključka da je najbolje da sam dam izvanredni otkaz i u izvanrednom otkazu sam naveo sve ove razloge zašto ovoga dajem otkaz. Jer to je bilo i nekih odluka, stručnjaci za kompjutere to lako nađu. Naprimjer, ja pišem odluku 2010. a tamo stoji da je donešena 2006. godine. To je sve utuživo, je li? Je li se nešto dogodilo vašem poslodavcu, vašem odlasku? Pa gledajte, ono što čovjeku izazove žuč, što izazove jad, što te zapravo ubije. I sve što gledaš i slušaš na televiziji, čitaš u novinama da se naše društvo bori protiv korupcije i kriminala, ajde ću vam sljedeće. Kada su zaredale anonimne probajte prijeve... Probajte samo da optimistično, molim vas. Ne, ako nema. Iz ministarstva resornoga me nazovu i kažu došla anonimna prijeva, hranj, da li prijavljuju to. Ja molimo te da središ to i to. Naša inspekcija će doći za 30 dana. Točno 30 dana. Mi smo pripremili radnike koji da ne bi nešto rekli. Ostali su samo oni koji će reći ono što treba. Naravno, kod mene su svi pravnici ovdje kakve, tako da je bilo sve u redu. Inspekcija je došla i točno su tražili ono što je ovoga... Bilo dogovoreno. Da bude stvar još teža, prijeve su išle i na državni inspektorat. Isto su me zvali iz inspektorata, da li ja znam sve to posložiti. Naravno, poslodavac je sve to dogovarao. Tako naravno da znam ovoga. I zatim, onda još tužnije, dođe policijski inspektor krim policije i kaže
Hranj, državno odvjetništvo traži od mene to, to, to i to. Da li ti to može sve pripremiti? Sve pripremljen, tako dalje. Znači, policija, odvjetništvo, ministarstvo, sve je to povezano. I sad se ja pitam, a šta onaj mali čovjek može učiniti ako se svi ovi urote ovoga protiv vas? Ivane, hvala vam što ste iznijeli svoju priču. Ovaj sam kraj ne uljava baš nadu, iako nada zadnja umire. Tu su i Ružica, i Jadranka, i Snježana, dakle osnivačice i voditeljice udruge Mobbing. Možda svi zajedno ipak možemo pomaknuti granice i pokušati ne pristajati na ovakvu svakodnevicu. Mobbing nije nešto s čime se smijemo pomiriti. Nadam se da ćemo u nekoj drugoj emisiji 8. kata imati još puno bolje vijesti. Hvala vam lijepo i doviđenja.